Kako su hrvatski mjeseci dobili svoja imena? Siječanj, po sjeći drva koja se tada obavlja. Veljača, prema danima koji tada postaju sve velji, odnosno veći, dakle duži. Drugo objašnjenje je po glagolu veljati, što znači mijenjati, kao zbog promjena koje se događaju u to doba godine. Ožujak karakterizira izrazita promjenjivost vremenskih prilika. Vrijeme stalno laže, dakle imenica laž, pa onda olažujak, što se skratilo u ožujak. Travanj, mislim da je svima jasno, po travi koja u to doba godine počinje znatno rasti. Svibanj, po biljci sviba ili svib, razgranati grm koji u to doba godine cvate lijepim bijelim cvjetovima. Lipanj, po drvetu lipe koji cvate u to doba godine. Srpanj ukazuje na radove u polju koji se taj mjesec obavljaju, dakle žetva žita srpom. Kolovoz po kolima koji taj mjesec voze žito u spremište. Rujan nije po rujnom vinu, kako mnogi misle, uključujući i mene, nego po glagolu rjati koji označava glasanje jelena i drugih životinja koje u rujnu započinju svoju ljubavnu igru. Listopad je jasan, ja mislim svima, lišće pada. Studeni, kad zima zna jače stegnuti, ispušta se veća studen. I prosinac, po tome što se vjerojatno u predblagdansko vrijeme više traži milostinja, odnosno više se prosi. Ali neki misle da ima veze sa zimskim solsticijem 21.12. kada sunce naglo sine, to jest prosine.